Pulska plinara opskrbljuje 11.119 kućanstva u Istri koja aktivno koriste plin, te 802 pravna subjekta. Kako će globalna kriza energenata utjecati na cijene i opskrbu plina u Istri, provjerili smo jutros u Pulskoj plinari. Cijene plina u Hrvatskoj poskupljuju. Ipak njegova cijena do sad u svim gradovima nije bila jednaka, pa tako plin neće ni poskupjeti svima jednako. Budući da je za opskrbu plinom svih Istrijana zadužena Pulska plinara, novi direktor Plinare Pula pojasnio je kako do 1. travnja na poluotoku neće biti iznenađenja s računima. Dio vezano za kućanstva, oni imaju reguliranu cijenu do 1.4.2023. godine. Njih je regulirala Hrvatska energetska regulatorna agencija i njihove cijene će biti fiksne do tog razdoblja. Nakon toga se očekuje da će regulatorna agencija sigurno i dalje intervenirati na tržištu i držati te cijene, ajmo reći, pod kontrolom, da neće biti do eskalacije, do poskupljenja. U segmentu pravnih osoba, odnosno poduzetništva, dolazi do promjena jer 1. listopada kreće nova plinska godina i to je tržište liberalizirano, ističe Drandić i pojašnjava. I na tom tržištu se formiraju cijene tržišno, osnova je indeks austrijske burze i na temelju tog indeksa će se obračunavati cijene svaki mjesec, znači za potrošnju u prethodnom mjesecu, prvog u idućem mjesecu će se izdavati fakture. A cijene su znači do sada bile prosječne cijene ponderirane za sektor poduzetnika je bila 0,33 lipe po kWh, dok je za dio znači kućanstva bio 0,58 lipa po kWh. Sad ovaj dio od 0,33 za poduzetništvo, on će doći će do porasta cijena, trenutna tržišna cijena je nekih 1,70 po kWh. Mi imamo korigirane ulazne cijene, ali se primjenjuje nova tržišna formula, istaknuo je Drandić i dodao kako građani mogu biti mirni po pitanju opskrbe plina, jer Pulska plinara ima potpisane ugovore s dobavljačem INOM u sklopu kojega su osigurane količine plina za cijelu plinsku godinu. Znači, građani Istre, da onako sažmemo, ne moraju se bojati da će njihovi računi za plin biti veći. Neće biti, znači do travnja iduće godine oni su u sistemu tog regulirane cijene jer je gro potrošača, recimo plinara, imamo možda 10 potrošača koji su i oni su mogli preći na tržišno određivanje, ali to je niti 1%. Znači gro njih 99% je u sistemu regulirane cijene i do 1. travnja su oni imaju fiksiranu cijenu koju imaju sada, ne? Ono što se mijenja na tjednoj bazi jesu cijene plinskih boca i cijene plina za punjenje auta i autobusa. Ipak za sada te cijene nisu toliko podložne tržišnim promjenama kao cijena plina za kućanstva.